Dame i gospodo, himna Republike Hrvatske. Poštovane obitelji poginulih, nestalih i umrlih hrvatskih vitezova, cijenjeni uzvanici, poštovani predstavnici braniteljskih udruga, poštovani predstavnici lokalnih i gradskih vlasti, državni i vojni dužnosnici, poštovani predstavnici političkih stranaka, poštovani vojnici, dočasnici i časnici, dragi naši svećenici i poštovani građani. U ime Udruge veterana dragovoljaca protuzračne obrane Zagreb, organizatora obilježavanja 31. godišnjice osnutka prve samostalno raketno-topničke postrojbe protuzračne obrane naoružanih odreda Narodne zaštite grada Zagreba, sve vas najsrdačnije pozdravljam. Odgodimo na trenutak riječi i sjetimo se svih poginulih, nestalih i umrlih hrvatskih veterana, kao i svih onih nevinih žrtava koji su svoje živote položili na oltar domovine u obrani Republike Hrvatske. Molim vas da ih minutom ponosne tišine odamo dužnu počast. Neka im je vječna hvala i slava. Pozivam naše drage svećenike, fra Dejana Lecića iz župe Svetog Mihaela Arkanđela i veličasnog Marka Torbara, župnika župe pohoda Blažene Djevice Marije iz Čučerja, da blagoslovom uveličaju ove komemoraciju. Druge veterana dragovoljaca, sve vas srdačno pozdravljam i pozivam na molitvu za poginule i umrle hrvatske branitelje. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga, Gospodin s vama. Čitanje knjige Mudrosti. Duše su pravednika u ruci Božjoj i njih se ne dotiče muka nikakva. Očima se bezbožničkim čini da oni umiru i njihov odlazak s ovoga svijeta kao nesreća i to što nas napuštaju kao propast, ali oni su u miru. Ako su očima ljudskim bili kažnjeni, nada im je puna besmrtnosti. Za malo muke zadobili su dobra velika, jer Bog ih je stavio na kušnju i našao da su ga dostojni. Iskušao ih je kao zlato u vatri i primio ih kao žrtvu paljenicu. Zato će u vrijeme posjeta njegova zasjati, te će vrcati kao istre u skrnici. Sudit će pucima i vladati narodima i Gospodin će kraljevati nad njima uvijeke. Koji se u nju ufaju, spoznaće istinu i koji su vjerni, bit će u ljubavi s njim, jer izabranici njegovi stječu milost i milosrđe. Riječ Gospodnja. Bogu hvala. Uputimo sada molitve za sve naše drage branitelje, za našu domovinu Hrvatsku. Bože, dobrote i sve utjehe, uli nam u srce zahvalno za izdašna dobra koja si nam u svojoj naklonosti udjelio. Uli nam u srce ljubav prema domovini, da se zauzimamo za pravedan i dostojanstven život sviju, kojima se dokida svaka podijeljenost i nejednakost, a učvršćuje sloga i jednakost. Molimo te, Gospodine, usliši nas. Bože, začetniče izvore mira, daruj mir našem vremenu, da složnije ustrajemo u dobru i da te trajno slavimo i veličamo. Uzdamo se u tvoju zaštitu i pomoć. Usliši nas u potrebama, da svi u našoj domovini nađu prikladan i pošten posao
te se tako unaprijede uvjeti života i da nas povezuje pravo zajedništvo, molimo te. Gospodine, usliši nas. Blagoslovi naš narod, da nam zemlja donosi obilat rod, da se njime zahvalno služimo na tvoju slavu. Čuvaj nas od svih nevolja i nepogoda, opasnosti, pošasti i bolesti. Vrati nam nadu i obnovi snagu za svakodnevni rad i za uzimanje za zajedničko dobro u izgradnji ovoga svijeta, kao početak boljih i sretnijih dana. Budi nam blizu da osjetimo olakšanje i mir. Učvrsti vjeru da se bez ikakvih zdvavanja povjerimo tvoje očinskoj providnosti i vodstvu, molimo te. Za sve naše pokojne i umrle branitelje, one koji su zdušno krenuli u obranu drage nam domovine, pridruži ih, Gospodine, svojim svetima izabranima u kraljevstvu svome, molimo te. Bože, vječni gospodaru života i smrti, zahvaljujemo ti na darovanoj slobodi i miru po našim braniteljima, koji su svoje živote položili za vječne ideale. Zavrijedili su da ih se spominjemo i danas u zahvalnosti i čuvamo od zaborava. Daj da i nama bude sveto ono za što su oni dali svoje živote. Zazivamo tvoje beskrajno milosrđe za sve poginule, nestale i preminule hrvatske branitelje u obrani i oslobođenju drage nam domovine. Molimo te, primi njihove živote kao ugodan prinos i zalog boljega i pravednijega svijeta. U svojem smilovanju izbriši na njima svaku krivicu, jer su željeli vršiti tvoju volju i ostati tebi vjerni. A sada uputimo molitvu Gospodnju. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Uskrisi ih na vječni život i neka se zauvijek pred Tobom raduju gledajući Tvoje milosno lice, po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Pokoj vječni daruj Gospodine i svjetlost vječna svjetljiva im, počivali u miru Božjem. Amen. Zahvaljujem fra Dejanu i velečasnom Marku na molitvi i blagoslovu. A sada molim gospođu Aleksandru Marković da mi se pridruži i izvede prigodnu pjesmu pod nazivom Ljubim te do bola. Pjesma što me zove, imala si krila za sve moje snove, pa i kad nam uzmu kruh sa istog stola, ljubim tvoju suzu, ljubim te do bola, za sve što si dala, što je s nama cvalo. Da ti kažem hvala, bit će uvijek malo, pa i kad te spore, tvog se drži mola. Ljubim tvoje rame, ljubim te do bola. Uvijek si ista, dragost bez broj boja, plemenita, čista, domovino moja. I kad mrak te stisne, vrela krvnek kola, ljubim tvoje kiše, ljubim te
sretna dok te gledam, slušam tvog slavuja, branim te i ne dam, čuvam od oluja i u vedre dane jure naša kola. Ljubim tvoje rame, ljubim te do bola, uvijek si mi ista, dragost bezbroj boja, plemenita, čista, domovina moja. I kad brasne stisne vrela krvna kola, ljubim tvoje kiše, ljubim te do bola. Hvala našoj Aleksandri koja se uvijek odaziva našem pozivu. A sada ćemo, poštovani, započeti s protokolom polaganja vijenaca i paljenja svijeća. Vijenac polaže Udruga veterana dragovoljaca protuzračne obrane Zagreb. U ime Vlade Republike Hrvatske, u ime Ministarstva obrane Republike Hrvatske i u ime Ministarstva hrvatskih branitelja vijenac polažu izaslanik gospodin Zdravko Jakop, državni tajnik Vlade Republike Hrvatske, i izaslanik general zbora Josip Lucić, ravnatelj Doma hrvatskih veterana. Za polaganje vijenca svečanim korakom. Stupaj!